Dragi gledatelji i gledateljice, lijep vam pozdrav. Vrijeme je za ljetni džir. U današnjoj emisiji za vas smo pripremili pregršt kulturnih, sportskih i zabavnih manifestacija. A evo što vas u posljednjem ovotjednom ljetnom džiru između ostalog očekuje. Završilo je 59. Porcijum Kulovo. Priča o uspjehu Katjana Lukačevića. Pripreme najboljih hrvatskih skakača u vodu, Mateja Neveščanina i Davida Ledinskog. Započele pripreme za 48. trku na Prstenac u Barbanu. Ostanite uz naš program. Vidimo se uskoro. Završilo je 59. izdanje Čakovečkog proštenja. Prema procjenama organizatora i policije, Čakovec je u 6 dana posjetilo oko 250.000 ljudi, što je najviše do sad. Kako bi zahvalili izlagačima, organizatori su tradicionalno dodijelili priznanja najbolje na Porcijum Kulovome. Detalje donosi naša varaždinska ekipa. Nagrade su dodijeljene u ukupno 8 kategorija. Nagrađeni su najkreativniji uređeni kutak, najsimpatičniji izlagač i izlagačica, najosmijeh manifestacije, a priznanje su dodijeljena i u kategoriji negdašnje priče i fest vino. Za dugogodišnje sudjelovanje na manifestaciji Porcijum Kulovo te spoj dviju tradicija. Više od 200 izlagača predstavljalo se na Čakovečkom proštenju ove godine, a oni nagrađeni u proteklih 6-7 dana dokazali kvalitetnim proizvodima, ali i svojom neposrednošću, pristupačnošću i simpatičnošću. Osim što su doprinijeli do stručnog žirija, prepoznali su ih i brojni posjetitelji ove manifestacije koji su izlagači iskoristili da predstave svoje proizvode. Promocija, da se ljudi malo vide te stare zanate, malo da se prisjete stari zanata, eto, to im je interesantno, uvijek gledaju. Zanimljivo je. Kreiram svoje osobno proizvode, to je moja kreacija. Recimo imam repliku starih gospođa, varaždinska frajlica se zove torbica. Na tu kreaciju imam i ruksak, isto koji sam skreirala. Jako su im interesantni, simpatični, kupuje se. Sudjelovala sam svoju međimursku gibanicu i onda štruklje, gibanica, pogača s tikvom i zmakom, tikva i sir. To su nekad vam ovoga naše bake prije uvijek za prošćenje pekle i to se uvijek onda posluživalo za goste. Međimurci, to je već tradicijski ono, čak su došli iz cijele Hrvatske, tražili su me, našli su me, traži pa ćeš naći. Bili su svi zadovoljni, puno je bilo i turista, vraćali su se natrag, jer radim kak za sebe, ono, ne šparam na materijalu, sve je domaće, z mojega vrta, z mojega voćnjaka, nije ni špricano, eko i s puno ljubavi. Dobitnicima su priznanje uručili čakovečka gradonačelnica Jerka Cividini i direktor turističke zajednice grada Čakovca Filip Horvat, koje nisu krili zadovoljstvo ovogodišnjim čakovečkim proštenjem koje je spojilo vjeru, tradiciju i veselje i na ulici Čakovca privuklo veliki broj posjetitelja. Ove godine smo imali preko 200 izlagača, što je popriličan broj. Čakovec je ipak mali. Ako uzmemo varijantu da potrošiš 5 minuta po izlagaču, ima se što vidjeti i to sa najrazličitijim proizvodima, što domaće radinosti, što nekakvih interesantnih gastro proizvoda, pa do nakita nekakvog, tako da, evo, ja, baš je bilo interesantno. Bez izlagača, u stvari, proštenje ne bi bilo tako kako je. Mi smo se godinama trudili, u stvari, poticati to da nije to samo nekakva kineska roba ili nekakva plastika ili da je to samo nešto što je usput se kupi pa se onda poslije baci, nego stvarno da potičemo i lokalnu proizvodnju i damo prostora OPG-ovima i damo u stvari prostora svim onima koji se sa svojim teškim radom žele prezentirati i da se pokaže ono što najbolje imamo u Međimurju, da se pokaže u Čakovcu na tom proštenju koja je u stvari najveća manifestacija u
našem kraju. S obzirom na broj posjetitelja, s obzirom na zainteresiranost za svaki kutak našeg grada koji god smo raširili u sve dijelove grada Čakovca, mislim da govori o tome da je Porciunkulovo još uvijek značajna manifestacija za sjever Hrvatske, da ona raste iz godine u godinu i da ona u biti otvara ovu ljetnu pozornicu na samom sjeveru kada počinje i renesansni turizam, ali i Špancir Fest u Varaždinu i da je ovih 6 dana stvarno bilo dana života, dana događanja, ali kao što ste i sami rekli u nazivu, vjere i tradicije što i Porciunkulovo nosi. Organizatori su zahvalili svima koji su podržali ovogodišnje Porciunkulovo te je najavilo jubilarno 60. izdanje do godine. Mi smo samim dolaskom u grad Čakovec podigli visoko ljestvicu. Mislim da svake godine tu ljestvicu polako dižemo prema više. Vjerujem da ćemo osmisliti nešto novo i nešto drugačije. Naravno, pred nama su osim samog Porciunkulova brojni drugi sadržaji koje grad Čakovec odrađuje ovih dana. Naravno, to je i rekonstrukcija Trga Republike, pa ovisno o tome kada će on krenuti u kojoj fazi će biti radovi na samom trgu, ovisi i obilježavanje 60. jubilarne godine Porciunkula. Mnogi su stanovnici Lijepe naše osvježenje od nesnosnih vrućina potražili na Jadranu, a Zagrepčani koji su se vratili s ljetovanja ili su odlučili ove godine ne ići, ostatak ljeta mogu provesti na mnogim kulturno-glazbenim programima. Koje su to nove manifestacije u gradu? Kako će Zagrepčani provesti ostatak ljeta i koliki je broj turista do sada posjetio metropolu, doznala je naša zagrebačka ekipa. Dok neki uživaju u jednostavnoj jednoličnosti dana i dugim šetnjama prirodom, neki se Zagrepčani odlučuju na uživanje u vidu pohođenja kulturnih i glazbenih manifestacija koje Zagreb nudi ljeti. A koje su to manifestacije u tijeku i koliki je porast broja turista, otkrila nam je voditeljica Odjela za odnose s javnošću Turističke zajednice Grada Zagreba. Što se tiče srpnja, prema podacima Turističke zajednice Grada Zagreba, ostvareno je 145.000 dolazaka i 265.000 noćenja, što nam u odnosu na srpanj prošle godine predstavlja porast od 12% u dolascima i 7% u noćenjima. Evo ga, sad nam je aktivan plesnjak na Zrinjevcu, on je krenuo prošli vikend, traje će sve do kraja kolovoza, odnosno do 26.8. Od drugih događanja tu su aktivni i histrioni, i mali grič, mali piknik, legrič, tako da bit će tu još drugih događanja. Krajem 8. mjeseca će nam početi okolo, polako onda kroz 9. mjesec nam dolazi Hanžek. Zagrepčani neposredni kao i uvijek nisu se libili iskazati oduševljenje trenutnom pustoši Zagreba koja rijetko kome od njih smeta. Ja najviše volim taj naš gornji grad i tu mi se sviđa kad stvarno se gore na tom gornjem gradu, na našoj toj povijesti događaju. I ta dvorišta, to mi isto malo zgodno, neobičajeno, jel? Pa dobro sam ja što ne idem na to, ja sam stari. Ja volim sjest negdje popiti i nešto pojesti, a ovako ići kod ove. Jedino kad je Hajduk ili reprezentacija, to onda dojdem. Kod nas u Gračanima imamo i crkvu i tak da gore idem, a tu u Zagreb ne, u grad sam. Na Opatovini naravno histrioni, to je svako ljeto i već godinama. A ovo sve drugo, zapravo dosta je kasno kad mi penzioneri već više ne izlazimo van. Ali ovako preko dana ćete lepo se prošetati po Zrinjevcu, po gradu općenito, po placu. Onak, zagrebački. Maksimir, joj, Maksimir, ne smijem zaboraviti. Maksimir je topova. Jako je mirno. Stvarno uživam u svakom danu. Za razliku od mora gdje se natrpano, ovdje je stvarno mirno i opušteno. Možda ovo ljeto malo manje nego inače, ali u svakom slučaju je lijepo. Idem na različite evente, vozim bajk. Na Jarunu sam često, tamo i živim pa sam stalno na Jarunu. Odem do Maksimira. Odem na ljetna kina i tako. Na različite načine. Uvijek ima zabave ako ste otvoreni za zabavu. Pa recimo ljetno kino Tuškanac mi je super. Super je bilo na Mažurancu i to sad je već završio. Tako, bude različitih evenata. Jadranka je jedna od onih Zagrepčanki koja svoje vrijeme voli provoditi sa svojim prijateljima u laganim šetnjama gradom. Vrijeme idem u šetnje
idem na druženje s prijateljicama, na kavu, onda po izletima okolo. Tako, u sve u svemu nije loše biti u Zagrebu u ovo vrijeme kada nije velika gužva, a onda si ispunite i neke stvari koje do tada niste ispunili i čekate opet ono vrijeme kad ćete ipak malo maknuti iz Zagreba. Tako, evo, to je moje vrijeme. Jadranka nam je i otkrila tajnu zašto je njoj skromnost pokretačka snaga života. A skromnost je tako bitna radi svoga dobra. Radi svoga dobra, isključivo. Dok pojedinci za animaciju nalaze u nekim od prirodnih ljepota i kulturnih događanja, neki od Zagrepčana žive kroz sjećanja iz nešto ljepše i življe mladosti i stare slave Zagreba. To je sve propalo u stvari, sa sve ono brzina, američki, kruh. A ono većinom... Događanja ima. Dobro, to je. I kad je ova tu... Dobro, neka prirodna, uvijek je to na, ajde, na brzinu. Nadamo se da će biti bolje, da se vratiti onaj naš zagrebački starinski štih. O, Robić, pogotovo. Robić je u Njemačkoj bolje prošao nego mi tu, ne kod nas. Ali inače, svaka čast. Mi stari živimo od tog starog, stare slave propolo Zagreba. Ono starinski neće, mladi neće ni učiti, ni raditi, ništa. Ja sam morao raditi ko konj, odmah od malela, pa ne, pa kad hoće da kaže. Ne, sad ovi neće, rađe ide na socijalno negdje radi. Ide onak fuš delati, uzmu drogu i to. Dok pojedinci uživaju u duploj dozi samoće, onoj vlastitoj i onoj gradskoj, drugi pak utjehu nalaze u prijateljima. A zašto je toliko bitno druženje i prijateljstvo, objasnila nam je i gospođa Vlatka. Družim se sa prijateljima umirovljenicima, imamo svoje kružoke, kako bi se ono reklo, i ne fali mi. Nemam sad nekakvih posebnih želja. Dobro, mnogo se ljudi onda upoznaje i nije bitno koliko godina imate da bi stekli prijatelje. Jer prijatelji se tijekom života istječu i miču od vas. A jedan od naših sugovornika ima dosta jasnu viziju unaprijeđenog grada dostojnog visokih zahtjeva 21. stoljeća. Apsolutno fasade u samom centru grada. To je pod broj jedan, naročito jer smo mi turistička zemlja i centar grada ne smije baš biti u ovakvom izdanju, naročito nakon potresa. Treba još više ulagati u te stvari. Infrastruktura, mislim da se počelo raditi na infrastrukturi, kanalizacija, vodoopskrba i tako dalje, naročito na zapadu grada, tamo gdje živim. U šetnji zagrebačkim ulicama sreli smo i gospodina Josipa koji živi u Petrinji, ali svaki put rado dođu u Zagreb. Vjeran je posjetitelj gradu, a svaki puta kada dođu u metropolu u njoj i uživa. Baš gledam ove sad fasade se uređuju, jako lijepo je, za pohvalu. Što najviše volite raditi u Zagrebu? Otići u kafić i popit kavu i ovako gledat ljude i tako. Uvijek morate pronaći nekakvu sitnicu u kojoj možete biti radostan i veseli i onda ste i vi zadovoljni. Evo sad recimo idemo pogledat Bana Jelačića pa ćemo onda možda negdje na Cvjetni trg malo skočiti i tako dalje. A reputacija Zagreba kao grada živahne i bogate kulturno-povijesne ponude proširio se i na svjetskoj razini, o čemu svjedoče naši sljedeći sugovornici. Grad je predivan. Upravo smo komentirali kako ovaj grad u kojem ljudi rade, ali bez stresa. Također je prikladan za turiste. Svi su prijateljski nastrojeni prema turistima, stoga smo jako sretni ovdje. Sad smo upravo na odlasku, ali smo proveli dva sjajna dana ovdje. Za sad je sve prelijepo i ljudi su zaista ljubazni, pa ću stoga u tome i uživati. Svako godišnje doba u Zagrebu nosi neke od čari i zanimljivosti, a predrasude o pustoši i dosadi grada sjećanja su iz neke maglovite i sada već zaboravljene prošlosti. Zabava je postala sinonim grada Zagreba, ako ne znate gdje naći, samo se sjetite razborite misli jednog od naših sugovornika koja glasi: svatko tko je otvoren za zabavu pronaći će je. Dok ljetno vrijeme većina najviše povezuje uz odmor na moru i obali, ima i zaljubljenika u prirodu koji nesnosne ljetne vrućine radije provode u planinama. Među njima su i članovi planinarskog kluba u Ivancu, koji su se vratili sa 16-dnevnog izleta iz Rumunjske.
Dijelić doživljaja i zabilježenih trenutaka podijelili su ih s našom varaždinskom ekipom. Planinarski klub Ivanec i njegovi članovi definitivno su među onima koji su itekako aktivni. Ne miruju i stalno negdje proučavaju i istražuju nova područja u stalnu naravno lokaciju Ivanščica koja je njihova domicilna. Uvijek se nađe i nešto novo za posjetiti i za običaj. Na tragu toga i nekako organiziraju izlete godine, a ove godine baš je bio poseban. Po prvi puta u povijesti Ivanečki planinari otišli su do Rumunjske, otišli su do Transilvanije, otišli su do Karpata. Kako je bilo i zašto baš ta destinacija? O tome pričamo sa njihovim predsjednikom, gospodinom Tomislavom Friščićem. Prije svega, dobar vam dan, dobro nam došli. Gospodine Friščiću, odakle Ivanečki planinari na Karpatima u Transilvaniji, u Rumunjskoj? Odakle ideja? Ko je krivan za to? Pa krivac je to onog dana kad sam se rodilo, onoga dana sam shvatio da jednostavno Ivanščica mi nije dovoljna. Ja sam bacio pogled gore i onda sam rekao, uvijek treba istraživati nešto novoga. Vidjeti nešto novoga, jer život je prekratak da bi bilo se samo na jednom bregicu, čuki, kak bi to ljudi rekli. Evo, svake godine je nešto novo. Ideja o Karpatima je duža od možda čak i 20 godina. Kad sam imao prilike slušati o fantastičnoj nedirnutoj prirodi, o stvarno jednom izazovu i tako dalje. Možda onda nije bilo trenutak, nije bilo vrijeme, ali evo, vremena su prošla i ipak se našlo vremena da se konačno organizira. I to ne bilo kakav, znači iznad preko 40 ljudi nas je bilo. I evo, zašto ne odmah u uvodu reći, skoro 30 nas je bilo na najvišem vrhu Karpata, Rumunjske, Moldavanu, 2544 metra. Neki možda idu linijom manjeg otpora, pa odaberu Sloveniju ili Austriju gdje su već uhodane rute, već uhodane nekakve organizirane posjeti. Ovo je bilo izazovno jer zapravo niste poznavali područje gdje idete. Apsolutno ne. Niko od nas, od moje malenkosti i tak dalje, svih ostalih, niko nije bio u Rumunjskoj, nikada. Znači, bili su, ja mislim da su bili neki kao fakultativno, jer bilo sa nama i nekih profesora, tako da mislim da su oni bili, se susreli sa Rumunjskom, ali definitivno sa planinama, ne. S te strane, znači, bilo je stvarno organizacijski dosta ovako zahtjevno, pogotovo kad je u pitanju jedna ovako velika grupa, ali vjerujem da smo svi zajedno uz puno dobre volje, znači suradnje, mislim tam, i više nego uspjeli u tome. Kakav je njihov planinarski turizam? Kakve su njihove planinarske rute? Je li to sve skupa dobro organizirano ili je i tu bilo izazova? Začudili bi se. Koliko su im staze, bar ove ključne koje smo mi gledali, izvanredno, znači markirane, održavane, planinarski domovi, ono kada smo mi imali priliku susresti, su normalno i više nego dobro opskrbljeni jelom, pićem, uslugom, a također imaju i sklonište. Znači, svi koji bi željeli na neki način posjetiti Rumunjsku kao takvu, mogu iti bez brige. Spomenuli ste da ste savladali najviši vrh od 2000, dakle 544 metra, no spojili ste zapravo, reći ću to ugodno, s korisnim, pa ste napravili lijepu turističku priču i upoznali mjesta i lokacije gdje ste bili. Apsolutno. Znači, cilj ovakvih izleta godine nije samo, znači, tipično planinarenje, nego je napraviti jedan dobar gemišt. Znači, bez obzira koja je destinacija, koja je država, koji dio svijeta, da se što više vidi. Znači, ljudi, narodi, običaji, gastronomija, kultura, povijest. Ja to uvijek tako pokušam sa ekipom, znači da izmiksamo, da napravimo tako da dobije čovjek na neki način što bolju sliku o tom dijelu svijeta gdje smo bili. Isto tako, evo recimo, jezda je bil cilj Moldavanu, znači kao najviši vrh. Ja sam osobito ponosan na stvarno da klub, na naše članove, članice, evo i najmlađa članica, 15 let je bila, najstarije ima 66, tu negdje godina, znači, ali svi su oni gore bili. Znači, to govori o tome koliko imamo stvarno aktivno članstvo, koliko ljudi vole to planinarenje i koliko mi stvarno u duši jesmo planinari. Onda bi bilo šteta da ovaj drugom dijelu koji možda malo kondicijski zaostaju za tim izazovima, ne pružimo to. Zbog toga smo išli na vrh Omu, 2500 i nešto metara, doduše tu smo se digli žičinom na 2000 metara, ali opet se dobije jedna druga dimenzija, pogotovo zato jer je vrh Omu u jednom drugom dijelu Rumunjske. Kakva je priroda? Fantastična. Priroda je definitivno fantastična, očuvana i mislim da je to najjača karta u biti Rumunjske, njihovog turizma i to je tek nešto što će im se lijepo vratiti sutra.
Kad smo kod tih najjačih karata, onda vas moram pitati za tu najveću turističku atrakciju. Bram Stoker je sa svojim Drakulom odradio svoju priču. Jeste li obišli i taj dio i taj segment? Normalno. Kako bi to bilo poslije Transilvanije da se ne pogleda, recimo, znači, najznačajniji ta legenda, znači Vlad Tepeš je stvarno ličnost bio, njega su zvali Drakula, nabijač. Za neke, normalno, narod u Rumunjskoj, on je jedan narodni junak, najveći, za turske osvajače vjerojatno i nije. Ali sve ono što je danas upakirano, plus Hollywood i Bram Stoker, znači književnost i svim tam, to dava jednu cjelovitu, recimo, sliku i apsolutno Rumunjska je to broj jedan. Pizza, ne znam, u Italiji, croissani u Francuskoj i Dracula u Transilvaniji, pa to je ono. I mogu reći da oni jako dobro rade na tom poslu. Znači, bez obzira koji želite dio vidjeti povijesti ili hoćete gledati ovaj hollywoodski dio, fantastično. Nešto za naučiti i ovdje kod nas. Ono što sam primijetila kad ste dijelili nekakva svoja sjećanja sa putovanjem u Rumunjskoj, to je da ste negdje stavili, možda vampira nemaju, ali ono što mi je interesantno, medvjeda imaju. Jeste se susreli? Da, evo, recimo, to je za mene jedno apsolutno iznenađenje. Znao sam čitati da su, recimo, Austrija, mislim da i Slovenci su isto uvezli medvjede. I, znači, Rumunjska definitivno ima medvjeda. Ali, neko bi radi tih medvjeda mogao ići samo u Rumunjsku. Evo, medvjedi doslovno šeću gradovima, mjestima gdje smo mi bili, grad tipa Kranjska Gora, Predal se zove, turističko mjesto, skijaški centar. Medvjedi su čipirani, medvjedi hodaju, svako večer lijepo dolaze na večeru i vi sa svoga pansiona, balkona, onak na sigurno, možete gledati svako večer, medvjedi će doći. Hvala vam lijepo što ste ovaj dio lijepe priče podijelili s nama. Hvala i vam. Sretno dalje u osvajanju svih ovih velebnih vrhova koje ste osvajali. Slijedi promidžbeni program, a u nastavku emisije ne propustite pogledati kako se pripremaju najbolji hrvatski skakači u vodu Zadranin Matej Neveščanin i Zagrepčanin David Ledinski. Te što nas sve očekuje na 48. po redu trci na Prstenac u Barbanu. Ostanite s nama, uskoro se ponovno vraćamo. U organizaciji Zajednice sportskih udruga i Saveza Sisačko-Moslavačke županije još 15. ožujka uručene su nagrade najuspješnijim sportašima županije za 2022. godinu. Među nagrađenima u kategoriji sportskih nada bio je i Katjan Lukačević iz Atletskog kluba Sisak. Katjan je atletiku počeo trenirati 2000. godine, da bi već 2022. bio državni prvak u višeboju u svojoj kategoriji. Priča koja se krije iza Katjinovog uspjeha priča je o upornosti, ali neizrečivoj ljubavi oca i sina, a ujedno i još jedan dokaz da ljubav pobjeđuje sve. Opusti se, opusti se, ja! U Atletskom klubu Sisak 13-godišnji Katjan Lukačević trenira 5 do 6 puta tjedno. No Katjan je i član Sisačke stare dame Segeste, jer nogomet je uz atletiku njegova velika ljubav. I puno sam trenirao da osvojim medalje, da budem uspješan u nogometu i atletici. Katjan je i odličan učenik Sisačke osnovne škole Braća Bobetko, u kojoj niže same petice. Krenut će sada u peti razred, a želja mu je jednoga dana postati profesor tjelesnog. U svom će naumu zasigurno uspjeti, jer njegovi dosadašnji rezultati govore u prilog tome. Osvojio sam prvaka na 800 metara na krosu, u višeboju u dvorani, velesajm, višeboju bacanje kugle, skok u dalji i trčanje na 60 metara prvoj, vice prvak na 800 metara isto u krosu na u Varaždinu i drugi sam bio u višeboju vani. Uz Katjana čvrsto i s puno ljubavi stoji njegov otac Saša Lukačević. Katjanu je on ne samo otac, već i trener. Zaposlen je kao vatrogasac i sam je rekreativni cestovni trkač. Sve je počelo kad je bio jako mali,
zbog govorno-motoričkih problema, ali nije jako dugo pričao. Išli smo na suvak do njegove 8. godine vježbat i zbog toga sam se posvetio život njemu, jer jedino i njega imam u ovom životu i radili smo svaki dan, uživao sam u svakom treningu da bi došli do ovoga. Prvenstvo Hrvatske u krosu je bio prvi, prvenstvo Hrvatske u višeboju i bio je drugi na prvenstvu Hrvatske u krosu i u višeboju. Da. I ima po tablici Atletskog saveza u nekim disciplinama 803 km, kilometar među 2-3 najbolja mlađa kadeta ima rezultate. Unatoč Katjanovim rezultatima koji izazivaju poštovanje, otac ga svakodnevno uči skromnosti. Da vjeruje u sebe, da ima vjere, jer vjera je unutarnja snaga. Uz vlastitu upornost i očevu neizmjernu potporu, doprinos Katjanovom uspjehu dali su i treneri nekoliko klubova za koje je nastupao. Sisački Metalac, evo sad i Segestu, i nastupao je čak kad je bio prvak u krosu za atletski klub Glinu, ili uz nogomet paralelno je trčao, što više aktivnosti sam ubacio. U biti trčanje sam mu dodao kao dodatni trening za nogomet kad je počeo, da što više toga ima, tako da što prije napreduje, ali kak je više trenirao, tako mu se govor popravio. Tako mu se sve više govori popravljao i zdravstveno stanje mu se popravljalo. I tako smo, i onda smo sam u trčanje kao dodatni trening, trčao je za AK Glinu za koje je osvojio i naslov. Hvala puno atletskoj obitelji Bakšić koji su nam pomogli, čiji je sin isto jako uspješni, jedan od ponajboljih hrvatskih trkača. Onda nastupao je i za AK Sisak i za njih je osvajao medalje. Ne treba sumnjati kako će se za Katjana još i tekako čuti, kako će stići i novi sportski uspjesi i medalje u atletici pa i nogometu. Pa po meni, ja sad ako nešto kažem, ispaču subjektivan kao tata, ali mislim da je dosta solidan, ali normalno, kao u životu, svemu moraš se izboriti za svoje mjesto. Jer i drugi treniraju. Igram sada za Sisačku Segestu kao špicu i hoću se posvetiti nogometu da budem uspješan. I igramo sada u jakoj ligi, u prvoj ligi regije protiv Dinama i jačih klubova. Sve sam dao što sam mogao kao roditelj. Na njegov zahtjev sam trenirao, radio, svakodnevno s njim trčao i bez obzira ubijedio ga da je sve u glavi, da je kiša samo u glavi, ne ak je vani. Stalno sam mu govorio, motivirao ga. Iz noćne sam dolazio s posla kao vatrogasac, trčao s njim nakon 5 kavi samo da ne zaspim, na sve moguće načine, čak smo znali i tu trenirati i uz put učiti uz to engleski, recimo, kako se kaže, lopta, stepenice na engleskom, ovo, ono, sve živo, samo da bude što bolje. Svi koji nas poznaju mogu i to i potvrditi da stvarno, evo sine, sve što mogu radim zbog tebe, za tebe i tak će biti u budućnosti jer imam samo tebe. U priči života koju pišu Katjan i njegov otac Saša, ljubav koja ima u izobilju ipak je najveća i neprocjenjiva nagrada. Košarka u Zadru sport broj 1 dobro je poznato. Kao vrijednost više u omladinskom pogonu kluba, ove su godine izdali godišnjak škole košarke Košarkaškog kluba Zadar. Na jednom mjestu sažete su sve zanimljivosti. Od članova, rezultata i svih natjecanja na kojima su sudjelovali mladi košarkaši. Thank you.
Uspomene za neko buduće vrijeme, fotografije, imena, prvenstva, turniri, pa i više od toga u najnovijem godišnjaku škole košarke Košarkaškog kluba Zadar, uz rezultate još jedan dokaz vrijednosti ulaganja u sport općenito, a zanimanje djece za košarku u Zadru nimalo ne opada, potvrđuju njihovi treneri i učitelji. Ako gledamo ovu sezonu, uspješna kao i one prethodne, s tim da smo i povećali broj djece. Rezultati koje uvijek volimo reći da nisu bitni, ali su nam itekako dragi kada su dobri, a oni su doista bili dobri i ove sezone. Mi smo sa krajem lipnja završili redovitu školsku godinu, a onda je bilo zainteresiranih čak 120 djece da bi treniralo u 7. mjesecu u ritmu od ponedjeljka do četvrtka, uključujući četvrtak, s tim da bi im dali vikend slobodno. Zadar je košarkaški brend koji, čini se, ne blijedi s vremenom. Prvi je u Europi još davne 1971. godine osnovao školu košarke. Trener Umberto Piasevoli već 10 godina redovito gostuje u Italiji na najjačem talijanskom košarkaškom kampu, gdje brojni europski i američki treneri razmjenjuju iskustva i znanje. Je li Zadar preko mora još živ kao europski košarkaški brend, provjerit ćemo iz prve ruke. Pa kod starijih trenera i tekako kotira, pogotovo iz Vareza, imao sam dobre razgovore gore, iz Pezara i ovo. Mlađi treneri naravno ne poznaju zadarsku povijest. Bolonja je grad koji i tekako prizna Krešu Ćosića. Inače, Vareze, imate veliku fotografiju Arijana Komazeca kad se ulazi u dvoranu, imate čak i Veljka Mršića koji je ostavio tamo trag i ne zaboravljaju jednostavno veličine. Samo ću nadodati ovdje, jedan stariji trener Maurizio Mondoni, jedan strašan autoritet u svijetu, baš po pitanju mini košarke, i on me pitao za Pina Đeriđu. Pamte ga, iako Pino nije veliki trag ostavio u Italiji, igrao je nešto u Gorici, pa zatim neku poveznicu s Cantuom u Livornu je radio, ali su ga zapamtili preko tih ljetnih turnira, naravno i igara za momčad Zadra u Varezeu. Pitali su me, rekao sam im da je još uvijek dobro, ne igra, ali i tekako vježba u svojoj, evo već sada, mislim da će on u 11. napuniti punih 86 godina. Na mladima svijet ostaje, stara je izreka, ali ostaje li i Zadar, za kraj ćemo zaključiti. Nažalost, ove godine imamo odlazak, veliki broj odlazak tih mladih igrača, što nije dobro, ali nadamo se da će svi shvatiti da je lakše otići iz Zadra kao igrač i dobit ćeš puno bolju ponudu, a ne prerano odlaziti vani. Ali dobro, to je jedna druga tema. Slažemo se i mi da je to druga tema. Dalo bi se još pričati i o tome kako nam Umberto priča da na utakmicama treće talijanske lige u dvoranama bude i po 2000 navijača, dok ovdje na Višnjiku, u Krešinu domu, znamo brojati u stotinama samo one najvjernije zadarske navijače. Bilo kako bilo, ovu djecu, košarkaške sanjare, sada u potpunosti prepuštamo ljetnim morskim radostima. Za neke ponovo okupljanje u dvorani za manje od mjesec dana, a škola košarke opet kreće u rujnu. Organizacije turističke zajednice općine Fažana i Fažanskog jedriličarskog kluba Brioni održana je 11. po redu regata tradicijskih barki, a po prvi puta u okviru ovog događanja održan je i Brodet Kup. Detalje ima naša pulska ekipa. U Fažani je u okviru projekta Fažanske ribarske priče održan Brodet Kup, u kojem je sudjelovalo 8 ekipa iz Južne Istre i Kvarnera. Dobili su, znači, svaki od njih paket, znači jednaki paket različitih riba koji je primjeren za kuhanje brodeta. Malo sam škicnula, svaki od njih je donio još neke svoje posebne dodatke, ali to je dozvoljeno i dozvoljivo, i tim više u stvari vidjet ćemo u stvari bogatstvo kuhanja brodeta na ovim našim području. Neće se ocjenjivati? Ne, ove godine ne ocjenjujemo, to je revijalnog karaktera i više, da tako kažem, nekako i edukativnog, zato što ćemo pokazati brojnoj publici i turistima koji su ovdje, to je jedno prekrasno bogatstvo naše prehrane. Svaka od ekipa imala je svoje tajne sastojke i recepture koje je koristila u pripremi svog brodeta. Ja sam pekica Aleksandra, inače evo Fažanka, ali već duže vrijeme u Sovičenti iz pekici dolazimo moja ekipa Cura, Nerina i Vedrana. Kako brodet pripremate? Na fažanski, naravno, po domaću, kako me je mati vadila. Eko. Sve ide u njega.
Eko malo sve tri ćemo dati svoj točo gušto, pa će biti jedna mišadura, će ne vedrana. Da, da. Svaka će dati jedan svoj tač. Koliko vrsta riba? Koliko vrsta ribe? 1-8 vrsta riba. Malo muzgavca, znači imamo sipe, imamo školjke, imamo kabule, imamo česna, imamo raznih začina i puno ljubavi. Puno ljubavi ćemo dati i bit će najbolji brodet. Vi ste isto prvi puta? Da, prvi puta. Ste pripremali brodet nekim drugim? Da, za obiteljske potrebe. Ovako na veliko ne. Mi smo ekipa iz Lovrana, Maninkonija. Ima nas 4-5. Ne znam što vas još zanima. Evo malo, kakav brodet pripremate? Pripremamo brodet od ribe koju ćemo dobiti. A to je pretežito, dobit ćemo 7 kila ribe, a nešto imamo i u vlastitoj režiji. Uglavnom, zna se što ide za brodet, uglavnom riba od kamika. Očekujemo da nam se ispune želje da skuhamo najbolji brodet. Njihov glavni kuhar bio je vrlo simpatični i osebujni ribar Žile. Znamo čaj brodet. Nimamo mi izmišljati neku teplu vodu. Levo, desno, preš da preš. To. A čuj, malo od ukusima ne smemo razumjeti. Ne moraš. Neki voli bijonu, neki voli črnu. Neki... Evo, ali rekla nam je vaša pomoćnica da su sve ovaj domaći proizvodi. Sve, ovo je moje. Ne, z mojega vrta. Aha. Ne, ne maknu se ovdje ako lažem. Evo vi, to svi ovi pomidori, to je sve moje. Riba z mojega parangala. A ovo što su nam dali... Ste zadovoljni? Lepi moji, bok. Fažanski ribar Dario Božić pripremao je ribarski brodete te nam otkrio kako se priprema. Nema začina ovih ekstra. Kapula će san, ulje domaće i vino. I košerva, no. I dobra riba. Ajka ribu dobro, pa i sve ne možeš jeti od ribe dobre i od ribe škarte, ali treba znati. Sva riba je dobra, na svoj način. Uz palentu svi pripremljeni brodeti podijeljeni su posjetiteljima. Kakav je brodet? Pa mogu reći da je odličan, evo to je prvi koji isprobavam, onako preko veze sam probao i onaj od Rovinježa i baš je ukusno. To je bolji. Ja ću pohvaliti molje šišanke, tako da je ovaj bolji, ali isprobat ćemo i ovaj i ove druge, ipak je tu trud uložen, tako da je hvale vrijedno. Kako vam se sviđa ova manifestacija? Pa prvi put smo tu, koliko i znam i prvi put se organizira, ali lijepo je, živo je, sad je tu Magnolija, prije bila Klapa, vidim da ljudi uživaju i mi isto skupa s njima. U glazbenom dijelu programa nastupili su Klapa Ris i duo Magnolija. Projekt Fažanske ribarske priče održava se s ciljem očuvanja i valorizacije ribolovne tradicije Fažane. Njegova je dugoročna svrha očuvati, zaštititi i promicati bogatu ribarsku baštinu Fažane. Ukupna vrijednost projekta je 33.860 eura, a sufinanciran je sredstvima Europske unije i Europskog fonda za pomorstvo i ribarstvo. Najbolji hrvatski skakači u vodu, Zadranin Matej Nevešćanin i Zagrepčanin David Ledinski na bazenu Višnjik bruse formu za ostatak sezone. Nakon odrađenog svjetskog prvenstva u Japanu, dečki su spremni za nove izazove u sinkro skokovima. Najbolji hrvatski skakači u vodu, 16-godišnji Zadranin Matej Nevešćanin i 19-godišnji Zagrepčanin David Ledinski na bazenu Višnjika u Zadru još jače treniraju nakon povratka sa smotre najboljih svjetskih seniora u Fukuoki. U disciplini daska 3 metara završili su u kvalifikacijama. Nevešćanin je zauzeo 23. a Ledinski 49. mjesto. U sinkro skokovima s daske u Fukuoki su bili 15. i ostali korak do finala. Spremajući se za svjetski kup u Dohi, nastup u Japanu ocjenjuju uspješnim. Pa uvijek idemo sa reći, najvećim tim željama, uvijek želimo biti najbolji. Međutim, znali smo da ovo nije, ovo je ipak 3 stepenice iznad tog juniorskog natjecanja, znali smo da to nije, da je to puno jače i da tu će biti puno teže se ugurati među te teže dečke. Ali evo,
ovaj put to nismo uspjeli, ipak bilo je prvi put i nadamo se da možemo do godine ili sljedeće godine. I mislim da možemo biti zadovoljni sa rezultatom s obzirom na to da je bilo to prvo. Pa mislim, realno uvijek može bolje da se razumijemo, ali s obzirom na prvo veliko seniorsko natjecanje, svjetsko prvenstvo, mislim da stvarno možemo biti zadovoljni. Definitivno najbolji rezultat smo napravili u sinkru, malo je nedostajalo do finala tih par bodova, ali napravili smo normu i sad se spremamo za svjetski kup u Dohi i vjerujemo da ćemo tamo napraviti još bolji rezultat. Nakon europskih igara u Poljskoj, Japan je za Mateja bio drugi nastup na velikom međunarodnom seniorskom natjecanju. Želja je svakako nastup u Parizu na Olimpijadi 2024. godine, a koliko je vrijedan rezultat u Fukuoki dovoljno govori i riječ trenera. Pa, rezultat je jako dobar, znači 23. na svijetu biti sa 16 godina je, i da nema 16 godina je veliki rezultat. Taj rezultat po meni više vrijedi nek sve medalje sa juniorskih natjecanja koje je Matej osvojio, tako da iduće godine je svjetski kup u Dohi i tamo treba biti među 25. Konkurencija će biti ista i ako bude među 25, ako bude približno dobar kao vama, ja se nadam da će biti još bolji, to nam je viza za Pariz. Meni je nekakav okvirni plan bio da se motamo negdje oko 30. mjesta i da to do svjetskog kupa u Dohi spustimo još 5-6 mjesta, što je nekakav dovoljan plasman za olimpijske igre u Parizu. Bio je 23. iako je dosta čak i bolji skakača ostalo iza njega, ali opet govorim, ne treba to biti mjerilo, sad tu smo, jeli, to sad treba još malo više raditi, odnosno puno više raditi i doći u Dohu maksimalno spreman i odraditi u Dohu dobro. Za predstojeće juniorsko prvenstvo Europe koje će se održati u kolovozu u Rijeci pripremaju se i ostali. Trenira se naporno i dva puta dnevno, ali samo tako može se do rezultata. Na 3 metra sam najbolja, a na europskom ću se natjecati 3 metra, 1 metar i sinkro. Reci nam, kakva su ti očekivanja pred europsko prvenstvo? Pa nemam neka velika očekivanja, ali moj cilj je da upadnem u finale bar na 3 metra i da u sinkru budemo u prvih 5 mjesta. Ide sve po planu, evo sad smo gotovi sa svjetskim prvenstvom, spremamo se za evropsko juniorsko što je u Rijeci, tamo nastupa i Lora i Matej. I to je to, idemo tamo napraviti sad rezultat dobar i lagano se početi spremati za Dohu, ali prije Dohe više nemamo natjecanja, Doha je u drugom mjesecu i idemo to odraditi kako spada. Pa očekujemo da skočimo najbolje što možemo, da odradimo ovako kako na treningu skačemo i onda se ne bojimo da će rezultat doći. Podsjetimo, na svjetskom juniorskom prvenstvu u Montrealu u prosincu prošle godine, Nevešćanin i Ledinski osvojili su srebro u sinkro skokovima s daske 3 metra. Njihovo vrijeme tek dolazi. Četrdeset osma trka na prstenac u Barbanu održat će se od 18. do 20. kolovoza. Uz glavnu trku u Barbanu će se održati i robotrka, natjecanje u gađanju glinjanih golubova, izložbe i koncerti. U zabavnom dijelu programa očekuje nas nastup poznatih glazbenika Željka Bebeka i Mladena Grdovića. Svečano podizanje zastave 48. trke na prstenac u Barbanu održat će se u petak 18. kolovoza u 20:30. Najavljeno je tako na konferenciji za medije u Puli, gdje je predstavljen bogat program u sklopu ove tradicionalne manifestacije. U 21. sat je svečano otvaranje izložbe mlade umjetnice Elene Kiš, Okreni se na kraju. U 21. sat je i koncert na placi Malvazija benda, i u redu sa koncertom u dvorištu od crkve održava se turnir u Briškuli. Glavna nagrada je živi junac. Subota u Barbanu donosi 10. robotrku na prstenac u kojoj će sudjelovati 28 ekipa. Nakon toga slijedi zabavno edukativna igra Potraga za prstencem. U 13 sati turnir u pjočkanju na Gradišću. U 17 sati je trka za Veticu. 29. trka za Veticu, čiji je sponzor Zlatarna David koji daruje Veticu, a sponzor nagradu od 2000 evra daje ABS iz Barbana. U 21:30 održat će se noćno gađanje glinenih golubova,
a nakon toga veliki koncert Željka Bebeka. Dan nakon Bebeka na pozornicu će stati Mladen Grdović. Prije njegova nastupa u nedjelju u Barbanu će se odvijati i središnji događaj, koji započinje okupljanjem uzvanika oko 16 sati, dok će u 17 sati uz direktan program na HTV-u započeti 48. trka na prstenac uz glavnu nagradu od 5000 eura. Sudionici se za ovu utrku pripremaju od početka srpnja, a izvršni odbor na kraju odabire tko će se nadmetati na utrci. Imam dosta novih, mladih, i konja i jahača, i sve je proteklo u iznimno vrhunskom stilu. Nadam se da će ova trka biti još bolja nego što su bile do sada. Trka se prati u čitavoj Republici Hrvatskoj i odvija se pod pokroviteljstvom predsjednika Republike Hrvatske. Stoga mogu reći da je trka malo čudo koja je nakon 280 godina oživljena 1986. godine, istaknuo je tako načelnik općine Barban. Ono što bih želio naglasiti posebno da se u ova gotovo 5 desetljeća uvijek išlo naprijed u toj organizaciji. Dakle, posebni iskoraci su napravljeni u nekoliko zadnjih godina kada smo ušli u direktan prijenos na Hrvatskoj radioteleviziji, kada se uložilo i u materijalne resurse što se tiče samog trkališta, što se tiče opreme konjanika. Dakle, važno je naglasiti da smo ove godine, dakle, imamo nove nošnje za konjanike, da smo prošle godine obnovili nošnje od kopljonoša. Dakle, svake godine se napravi jedan novi iskorak. Trka na prstenac je čuvar i promotor baštine, te veliki promotor Barbana kao turističke destinacije. Zaključio je tako Paus. Stigli smo do kraja ljetnog džira. Vidimo se ponovno u ponedjeljak, a do tada idemo u potragu za novim ljetnim temama. Do idućeg gledanja, lijep pozdrav!